Posao vozača u Njemačkoj mnogima je ideja. U ovom videu pokazujem koliko se stvarno zarađuje, koje su razlike između kamiona, autobusa ili dostave, koje dozvole trebaju i kako uopće ući u taj posao. Ako razmišljaš o ovome, prvo moraš znati jednu stvar. Vozač u Njemačkoj nije jedan posao. Kamion, autobus, dostava, to su različite priče i svaka ima svoje uvjete, svoj ulaz i svoj način rada. Krenimo od onog što te odmah zanima. Što ti treba da bi počeo? Za kamion moraš imati vozačku kategoriju C ili CE i kod 95. Kod 95 je obvezna kvalifikacija za profesionalne vozače i bez toga ne možeš raditi čak ni ako imaš adekvatnu vozačku. Možeš ga položiti u Njemačkoj, ali i u Hrvatskoj ili Bosni i Hercegovini, na primjera. Ako imaš EU vozačku, kod 95 iz Hrvatske vrijedi i u Njemačkoj. Ako dolaziš recimo sa vozačkom iz BiH, često ćeš morati proći dodatnu proceduru ili priznavanje. Za autobus je slična situacija, samo s kategorijom D i opet ti treba kod 95. Razlika je u tome što se ovdje često može ući i bez dozvole, jer mnoge firme u Njemačkoj, posebno gradski i regionalni prijevoznici, nude obuku i financiraju polaganje ako se obvežeš raditi za njih određeno vrijeme. To je jedna od realnih ulaznih točaka u posao. Dostava je najjednostavnija za ulaz. U većini slučajeva dovoljna je B kategorija, zato je i najčešći izbor za ljude koji tek dolaze u Njemačku. Kad to postaviš na svoje mjesto, onda ima smisla pričati o novcu. Kod kamiona realne neto plaće su između 2,5 i 3,5 tisuće eura, ovisno o firmi, rutama i iskustvu. Ako radiš međunarodne ture, imaš dnevnice, naravno može biti i više. Ali to znači da si često na cesti danima i da praktički živiš u kamionu. Ove brojke sve uzmite sa rezervom, one su okvirne i ne mogu dati prilično točnu sliku, jer se često u komentarima jave ljudi koji su frustrirani, ali evo čisto vam govorimo da znate koliko je to otprilike u praksi. Kod autobusa su plaće često nešto niže, najčešće između 2 i 2,5 tisuće eura. Ponekad ide i do 2800 eura neto, ovisno o poreznoj klasi. Prednost je što si svaki dan uglavnom doma i imaš stabilniji ritam. S druge strane radiš smjene, voziš ljude i odgovornost je stalna. Kod dostave si najniže po zaradi, između 1600 i 2000 eura neto. Ulazak je najlakši, ali je tempo jak. Posao je fizički zahtjevan i većina ljudi ga ne vidi kao dugoročno rješenje. Sad kad imaš brojke, važno je razumjeti što stoji iza njih. Kod kamiona novac dolazi uz to da nisi doma, da spavaš u kabini i da ti posao diktira ritam života. Kod autobusa si doma, ali radiš smjene i nosiš odgovornost za putnike. Kod dostave si stalno u pokretu pod pritiskom vremena i fizički opterećen. To su tri različita načina života i tu ljudi najčešće naprave grešku jer gledaju samo iznos na papiru. Još jedna stvar koju treba reći otvoreno je to da ovaj posao nije isti kroz cijeli život. Dok si mlađi, lakše podnosiš tempo, smjene i fizički rad. Kako godine prolaze, to postaje sve teže i tada se mnogi počnu pitati što dalje. Zato je vožnja u Njemačkoj za mnoge dobar ulaz u sustav i način da zarade novac, ali nije automatski dugoročno rješenje za svakoga. Ako razmišljaš o ovom poslu, prvo moraš znati što ti je važnije, novac ili način života. Jer vožnja u Njemačkoj može riješiti financijski problem, ali ne daje svima isti život. Ovo govorim iz iskustva kroz moju agenciju jobyard.de, gdje radim s ljudima koji tek ulaze u ovakve poslove i tu se najčešće vide te razlike.
Ako si u toj fazi i tražiš konkretnije informacije ili posao, možeš pogledati i našu stranicu jobjar.de. Uglavnom, kad to sve shvatiš, znaš u što zapravo ulaziš.